tvrtka Renkon, Road Engineering and Consulting. Osnovana je 1990. godine, a s radom je praktično započela 1995. godine. Registrirana je za projektiranje, izvođenje i nadzor u građevinarstvu. Renkon d.o.o. je tvrtka u privatnom vlasništvu koja postoji u vlastitom poslovnom prostoru veličine 400 četvornih metara na adresi Vijenac Ivana Mažuranića 8 u Osijeku. Trenutačno ima 19 zaposlenih, od čega 14 diplomiranih inženjera građevinarstva, 2 inženjera građevinarstva, 1 prometni inženjer i 2 administrativna djelatnika. 10 zaposlenika su ovlašteni inženjeri upisani u imenik Hrvatske komore inženjera u graditeljstvu. Primarna djelatnost tvrtke Renkon je projektiranje cesta i prometnih rješenja. Osim visoko obrazovanih inženjera, tvrtka raspolaže visoko kvalitetnom tehnologijom za projektiranje koje je u skladu s najvišim standardima. Tvrtka je također certificirana u sustavu upravljanja kvalitetom prema normi ISO 9001. Renkon posjeduje moderne tehnološke resurse, računalni hardver, radne stanice s višemonitorskim načinom rada, servere, plotere i printere koji su vrhunac tehnologije ovoga trenutka u svijetu. Software je međutim najvažnija komponenta u razvoju tvrtke u posljednjih 15 godina. Danas posjedujemo respektabilan broj licenci specijaliziranih svjetskih poznatih inženjerskih aplikacija. Inženjeri u Renkonu koriste AutoCAD Civil 3D kao primarni software u projektiranju cesta koje predstavlja jezgru sveukupnih djelatnosti tvrtke. Također, postoje razne druge aplikacije koje se koriste kao pomoćne u specifičnim zadacima tijekom procesa projektiranja, kao što su Civil 3D Extensions, Savoy AutoTrack, Rapid Design Visualization i druge. Nedavno je tvrtka uvela projektiranje mostova kao novu granu djelatnosti. Zahtjevi investitora i ujedinjavanje građevinskog tržišta u Hrvatskoj dovelo je do potrebe za ovom vrstom projekata. Renkon je prepoznao tu potrebu i ispunio potrebne zahtjeve kako bi uklopio projektiranje mostova u svoju radnu okolinu. Koristeći Sofistic, vjerojatno najbolji inženjerski programski paket za projektiranje mostova u svijetu, inženjeri u Renkonu uključeni su u projektiranje još kompleksnijih građevina. Modernizacija projektiranja i tehnološki uzlet utjecali su na svijest inženjera i projektanata ka potpunijoj analizi i planiranju okoliša. Komunikacija između urbanista, inženjera i okoliša najbolje se postiže kroz vizualnu, trodimenzionalnu projekciju kako će se objekti uklopiti u prirodnu okolinu. Tehnološka sposobnost tvrtke Renkon omogućava nam da stvorimo 3D vizualizacije i animacije projektiranih građevina kao što su ceste i mostovi, da bi se utvrdila opravdanost njihove izgradnje te njihova sveza u stvarnom okruženju. Trajni napredak i razvoj našeg najvrijednijeg resursa, ljudi, bio je i još uvijek jest primarni cilj tvrtke. Edukacija i tehnički razvoj naših inženjera provodi se na 2 različita načina. Prvi je redovna edukacija kroz program Hrvatske komore građevinskih inženjera. Drugi je kroz specijalizirane seminare i konferencije kako bi se steklo znanje i informacije o najnovijim postignućima u građevinarstvu. Spoj znanja i tehnologije u tvrtki Renkon stvaraju vidljiv rezultat. Velik broj različitih projekata, kao što su rekonstrukcije državnih cesta, projekti županijskih i lokalnih cesta, biciklističkih staza, kružnih tokova, ulica i trgova.
Visoko obrazovano, profesionalno osoblje i moderna tehnologija zajedno s brojnim referencama zahtjevnih i složenih projekata stvaraju optimizam za budućnost, za daljnji razvoj i uspjeh.